ima neka tajna veza. Prijatelji za Jadranku Stojaković. Humanitarni koncert za Jadranku Stojaković. Uz svaku kupljenu kartu, posjetitelji će na poklon dobiti nedavno objavljeni CD The Best of Collection Jadranke Stojaković u izdanju Croatia Recordsa. Sudjeluju Vlada i Bajka, Srđan Marjanović, Ljuba Ninković, Suncokret, Lutajuća srca i Garavi sokak. Srijeda, 27. svibnja 2015. Novi Sad, sinagoga u 20 sati.